Dobar dan, dobrodošli u novi edukacijski video o programiranju MBOT robota. U prethodnom videu izradili ste svoj prvi program kojim je robot neprestano svijetlio 1 sekundu crvenom bojom, a zatim 1 sekundu zelenom bojom. Danas nastavljamo zajedno proučavati rad RGB svjetlećih dioda i izradit ćemo dva nova programa. Sigurno ste primijetili da se na upravljačkoj pločici MBOT-a nalaze dvije RGB svjetleće dijode. Svaka od njih sastoji se od 3 komponente, crvene, zelene i plave. Kombiniranjem intenziteta tih triju boja možete dobiti različite nijanse kojima će MBOT svijetliti. U novom zadatku napravimo tako da nam robot lijevom svjetlećom diodom svijetli crvenom bojom, a istovremeno desnom svjetlećom diodom zelenom bojom. Nakon 1 sekunde neka se obje svjetleće dijode ugase i ponovno nakon 1 sekunde uključe na isti način. Jasno je, ovaj program koji imamo pred sobom u mBlock programu mogli bismo sada editirati i izraditi rješenje novog zadatka. No vježbe radi, obrišimo sve što se nalazi u forever petlji i izradimo novo rješenje iz početka. Kako bismo obrisali sve naredbe koje se nalaze u forever petlji, dođimo mišem do prve naredbe i lijevim klikom miša pritisnimo na nju i izvucimo sve naredbe koje se nalaze u forever petlji. Sada ih možemo povući lijevo u dio sa kategorijama za programiranje, gdje će nam se pojaviti sivi prostor i to znači da sada možemo ispustiti naredbe i one će se obrisati. Iz kategorije Show odaberimo već poznatu naredbu Turn on all light with color red, green i blue i smjestimo ju u forever petlju. All opciju ćemo promijeniti tako što ćemo pritisnuti na strelicu uz nju i iz padajućeg izbornika odabrati opciju Left. Rekli smo da želimo da lijeva svjetleća dioda svijetli crvenom bojom, stoga vrijednost 255 može ostati uz parametar Red, a Green i Blue neka imaju vrijednost 0. Za uključenje desne svjetleće dijode zelenom bojom iskoristite mogućnost kopiranja postojećih naredbi. Postavite miš iznad naredbe kojom uključujete lijevu svjetleću diodu i pritisnite na desni gumb miša. Otvorit će se prozor u kojem možete odabrati opciju Duplicate. Time ste kopirali postojeću naredbu i možete ju smjestiti na kraj. Sada treba u toj novoj naredbi učiniti nekoliko izmjena. Umjesto Left u padajućem izborniku odaberimo opciju Right kako bi se ova naredba odnosila na desnu svjetleću diodu. Desna svjetleća dioda treba svijetliti zelenom bojom, stoga vrijednost crvene mora biti 0 kako bi crveno svjetlo bilo ugašeno, a vrijednost zelene 255. Nakon 1 sekunde želimo da se obje svjetleće diode ugase. Stoga iz kategorije Control odaberimo naredbu Wait 1 second i stavimo je na kraju u forever petlji. Za isključivanje obje svjetleće dijode odaberimo kategoriju Show i iz nje naredbu Turn on all light with color red, green, blue. Postavimo naredbu na kraju. U njoj parametar All može ostati kako je i namješten jer želimo da se naredba odnosi na obje svjetleće dijode. Kako bi sva svjetla na njima bila ugašena, parametri Red, Green i Blue moraju imati vrijednost 0. Stoga vrijednost 255 koji piše uz parametar Red pretvorite u 0. Da bi stanje u kojem robot ima ugašene svjetleće dijode također trajalo 1 sekundu, iz kategorije Control dodajte tu naredbu i smjestite ju na kraju. Prije nego što prebacimo program na robot, možemo zajedno pogledati što se u programu zbiva. U forever petlji koja se neprestano izvršava, najprije se nalaze naredbe kojima lijeva svjetleća dioda svijetli crvenom bojom, a desna svjetleća dioda zelenom bojom. Nakon 1 sekunde to se stanje mijenja i obje svjetleće dijode su ugašene. Nakon 1 sekunde ponovno se svjetleće dijode pale i ova se petlja neprestano izvršava. Ovime smo završili naš novi zajednički zadatak i možemo prebaciti program na robot. Odaberite opciju Upload i prebacite program. Pogledajte u svoj robot i vidite kako jednom diodom blinka zeleno, a drugom crveno, što znači da ste uspješno riješili i ovaj zadatak.
Vratimo se kratko u rješenje ovog zadatka i pokušajmo sa nekoliko izmjena napraviti novo rješenje kojim će robot lijevom svjetlećom diodom svijetliti ljubičastom bojom, a istovremeno desnom svjetlećom diodom svijetliti plavom bojom. Da bi robot lijevom svjetlećom diodom svijetlio ljubičastom bojom, uz crveno svjetlo moramo mu uključiti i plavo. Stoga uz parametar Blue umjesto 0 upišite 255. Desna svjetleća dioda treba svijetliti plavom bojom. Zato ćemo zeleno svjetlo isključiti i umjesto 255 upisati 0, a plavo svjetlo ćemo uključiti i upisati broj 255. Ovom modifikacijom napravili smo novi program kojim nam robot najprije lijevom svjetlećom diodom svijetli ljubičastom bojom, a desnom plavom bojom. Nakon 1 sekunde obje svjetleće diode se gase na 1 sekundu i program ponovno kreće iz početka. Prebacite sada program na Mbot. Iz snimke rada robota vidljivo je da smo i ovaj zadatak uspješno riješili.